se prvo kako to komentirate, a onda koji je vaš prijedlog evo što napraviti sa izbornim jedinicama u budućnosti? Dakle, nisam baš detaljno vidio sam odluku, vidio sam da se ukida zakon sa 10. mjesecom, valjda kako bi se dalo vrijeme vladi da donese novi zakon. Ja mislim da je to dogovoreno, dakle, između vladajući i predsjednika Ustavnog suda, dakle, ovo je jedna koordinirana akcija. Ustavni sud je debelo zakasnio i davno je trebao reagirati. Mi smo već imali neustavne izbore jer svaki glas u Hrvatskoj ne vrijedi isto. Osim toga imamo jedan nesrazmjer popisa birača i stvarnog broja stanovnika, dakle, koji debelo odstupa. U jednom dobrom dijelu naših gradova imamo više glasača nego odraslih osoba. To se neće riješiti ovim što predlaže Ustavni sud ovim ukidanjem zakona, a puno je potrebno napraviti promjena za jednu cjelovitu izbornu reformu. Od povećanja participacije građana, zato mi predlažemo elektroničko glasovanje, možda uvesti i obvezu glasovanja ili nekakvu nagradu, porezne olakšice ili ne znam što za izlazak na izbore, ali svakako bi građane trebalo potaknuti na izlazak na izbore, a onda i sređivanje popisa birača i dakle, promjena izbornih jedinica. Vidjet ćemo što će HDZ napraviti, što će predložiti, ali očito su, kad su oni odlučili ići u tom smjeru, tada je Ustavni sud reagirao i to je hrvatska žalost, to je hrvatska tragedija. Spominje se da se neslužbeno se može čuti da je ideje povećati broj zastupnika na 160, kako vam se to čini? Pa ne znam, za te bilo je govora da će se smanjiti broj zastupnika. Povećanje broja zastupnika dakle, snizuje prag koji je potreban za ulazak. Možda idu na to kako ne bi Slavonija bila zakinuta. Ne znam koja je matematika iza toga i što se time nastoji postići. Dakle, nemam nikakav prijedlog, ništa nam nije prezentirano, ne znamo razloga i sad bi ja to trebao komentirati. Dakle, ne znam, stvarno. Bilo je govora čak da će smanjiti broj zastupnika. Evo prvi put od vas čujem da će povećati broj zastupnika. Ne znam.